Poštovani gledatelji, poštovani hrvatski branitelji, srdečan pozdrav. Dobrodošli u novo izdanje emisije Nakon bojišnice. Ostanite s nama. Priča o Vukovaru još uvijek je i 31 godinu nakon pada neispričana priča. Svatko onaj koji je dobrovoljno otišao braniti taj herojski grad ima svoju priču i gotovo svaka je filmska. Ali i teška, mučna i trnovita. U Vukovaru je boravio od kraja rujna, a izašao je iz njega 17. studenog. Svoju priču o odlasku u Vukovar, sudjelovanju u svakodnevnim borbama i proboju iz samog grada s nama je podijelio Branimir Jokić, jedan od 67 Našićana koji su otišli braniti taj herojski grad. 1. srpnja 1991. godine priključio se policiji, a vrlo brzo našao se u opkoljenom Vukovaru. Nakon što je čuo proglas na radiju kojim se traži ispomoć u obrani Vukovara, 27. rujna Branimir Jokić postao je jedan od 67 Našićana koji su otišli braniti taj herojski grad. 5 naših dragovoljaca iz Našica kao Našićani smo poznati tamo, otišlo je u drugu bojnu kod Blage Zadre u Borovo naselje. Četvorica su bili mineri i u staroj vojsci, pa su bili raspoređeni pri stožeckoj postrobi kao mineri. 11 je otišlo na Mitnicu i najveća skupina ljudi od 47 je otišla na Sajmište. U Vukovar su Našićani došli kukuruznim putem, a iako je bio kraj rujna, na prvu nisu primijetili da je u gradu toliko velika kriza. Držali su dio obrane prema vojarni, a u prvim danima listopada već su na svojoj koži osjetili napade na grad. 2.10. je počelo prvi napad, prvi veliki, znači vatreno krštenje nas tamo. I bili su napadi strahoviti, jedna pješačka bojna nas je napadala potpomognuta sa oklopom, to su bile Beogradske gardijske postrojbe, specijalna policija iz Srbije, plus teritorijalna obrana Vukovara, plus razno razne četničke paravojne formacije. I mi smo tu jedno, 2-3 dana pružali otpor i uspjeli smo to riješiti. Jel? Ali moram naglasiti, znači od 2. do 4. kad su bili ti napadi prvi, znači od 4. nadalje više nije bilo vremena mira, nego je krenulo onaj obračun svakodnevni napadi. Unatoč svakodnevnim napadima, ističe Jokić, nisu gubili punktove na kojima su bili razmješteni. Srpski napadi su u narednim tjednima bili sve žešći, a 17. studeni trajao je kao cijela vječnost. Otišao sam u kuću gdje je bilo smješno zapovjedništvo, nisam zatekao više nikoga, zatekao sam neprijateljske vojnike kako već idu po kućama, čiste, urliču, pucaju, rade sve i svašta. I vratio sam se natrag i rekao, dečki, gotovo nema više nikoga, šta da radimo dalje. Odluka je pala od ove trojice koji su inače bili Vukovarci da čekaju jutro pa će vidjeti šta. I tu sam ja njima rekao, ja ne čekam ni jedno jutro, ništa, ja sad krećem, pa kak nam Bog da. I to je bila jedna odluka u hodu koja mi je u biti prvi put spasila život, jer nažalost ova trojica su bili uhvaćeni. Već tog 17. na 18. su bili likvidirani direktno tamo na našem punktu. Znači sa tog punta 8-19 jedini sam ja preživio. Proboj iz Vukovara bio je mučen, trnovit i težak. U njemu je Branimir lakše ranjen. Krenuli smo onda znači u proboj gdje nam je bilo što ja kažem zvijezda vodilja Bogdanovci, gorili su Vukovar, iza nas je gorio, mrkli mrak, kiša je padala i tim cijelim putem se grupa razbijala. Jer i Jugoslavenska narodna armija i četnici su shvatili da se nešto događa. I kad su skužili da mi u stvari idemo iz Vukovara, nastala je potjera. Jel, jedan dio je uhvaćen u Bogdanovcima, jedan u Marincima dole, dosta je bilo likvidacije putem. Jel, moja grupa je krenula prema Petrovcima. No tamo su ih otkrili kao i u naselju Cerić. S obzirom da su bili u gotovo bezizlaznoj situaciji, odlučili su krenuti put Nuštra, gdje su konačno stupili u kontakt s hrvatskom vojskom. 17. i 18. studeni pamtit će cijeli život, kao i razloge odlaska u obranu Vukovara. Prva neka zvijezda vodilja moga učešća u Vukovaru je bilo ono domoljublje. Ide se pomagati, ne samo gradu, to je istočna granica Republike Hrvatske, znači moramo zaustaviti neprijatelj da ne bi došlo na ovaj naš kraj. Mi smo u hodu neke odluke donosili, neke stvari u obrani smo osmišljavali. U biti to je za ono vrijeme bilo jedno veliko čudo.
što hrvatski čovjek, znači hrvatski vojnik, onda može izmisliti samo da odbrani ono, znači naše domove i našu domovinu. Danas se s ponosom prisjeća tih dana, te ih gotovo na dnevnoj bazi priča učenicima u osnovnim i srednjim školama u sklopu projekta Domovina i ja. I meni puno znači kad mi možemo mlađim generacijama reći kako je bilo, znači jedne vrijednosti Domovinskog rata promicati i istinu o Domovinskom ratu. Mora neko znati zašto su ti dečki bili tamo, zašto su položili svoje život, jer oni su svoje obitelji isto i svoje radna mjesta ostavili. Mogli smo mi svi biti doma, šta nas briga. Dok su mnogi bježali na zapad, mi smo išli na istok. Našički branitelji dali su veliku obalu obrani Vukovara. Iz grada heroja nije ih se vratilo 18, a četvorica se i danas vode kao nestali. 30 ih je završilo u logorima, a sreću da je iz grada izašao živ imao je Branimir Jokić. Tada 25-godišnji mladić koji danas svoju priču prenosi na mlađe generacije. Po 11. put devetorica hodočasnika u čast poginulog hrvatskog i vukovarskog branitelja Željka Majora krenuli su hodočastiti prema gradu heroju. Odajući počast njemu prisjećaju se i patnje Vukovara i tamošnjih branitelja i civila, gdje je upravo Major i ubijen 20. studenog 1991. godine. U 4 dana hoda cilj je podsjetiti na ratna zbivanja i agresiju koje su vukovarski branitelji, civili, ali i sam grad proživjeli prije 31 godinu. Uspomene na Željka Majora ne blijede niti 31 godinu nakon njegovog mučkog ubojstva na Ovčari. Svoj život je na bestijalan način Major izgubio 20. studenog 1991. godine, a i danas su mu hodnjama od njegovog rodnog mjesta Čačinaca do Vukovara pijetet odala devetorica hodočasnika. Za mene znači puno. Ja sam i sam sam bio branitelj i za mene sami taj odaziv vidite i da i mladi dječaka ima koji hodaju, koji nisu bili branitelji, ali kažem, drago mi je da su se priključili, da osjećaju tu dužnost i poštovanje prema ljudima koji su stali na branik ove naše lijepe Hrvatske. 11. put u čast Željka Majora održava se hodnja duga više od 100 km. Unatoč hladnom vremenu njegovi nekadašnji suborci ne prekidaju tradiciju. Mislim da ćemo to nastaviti i da ćemo prenositi to na mlađe naraštaje da isto to odrade, jer to su Željko i svi ostali branitelji, mislim da su zaslužili svojim obolom u svoje živote koje su položili, a od nas najmanje što možemo sjetiti se njih na taj dan i tom hodnjom u čast i Željku Majoru i svim ostalim hrvatskim braniteljima. Kolege i njegovi suborci koji su bili sa njim, pričali su mi o njemu kao pravom, poštenom i neustrašivom borcu. On je isto kao i svi mi išao za domovinu braniti, truditi se da da sve od sebe. Nažalost, završio je ovako kako je završio. Svi koji se sjećaju Željka Majora kažu da je bio pozitivan i smiren, iako je stanje u Vukovaru bilo kaotično, poglavito pred pad grada heroja koji su branili malobrojni hrvatski branitelji. I organizirano i neorganizirano se odlazio braniti Vukovar, jer svi su shvatili poantu priče da je Vukovar taj grad koji mora braniti Hrvatsku. Tako da, kažem, svaka naša žrtva s ovog kraja područja županije vrijedi kao i sve ostale, ali kažem, braniti, ići obraniti drugi dio Hrvatske, dok tvoj također dio rodnog kraja gori, je vrijedan pohvala i dužno poštovanja. U Majorovom rodnom mjestu Čačincima nalazi se njegovo posljednje počivalište Bista, ali i ulica koja nosi njegovo ime. Sva ta simbolična mjesta su obišli branitelji prije nego su krenuli put Vukovara u koji će stići 18. studenog. Ovo je na neki način simbolična gesta, dakle dodamo počast našem čačinačkom heroju, odnosno heroju koji je dao ono najvrijednije svoj život, dakle u obrani herojskog našeg grada Vukovara. Evo, već dugi niz godina ovdje zaista u Čačincima obilježavamo ovom hodnjom do Vukovara spomen na naše najhrabrije poginule u ratu. Cilj hodočasnika je još jednom pokazati da nisu zaboravili sve one koji su dali živote za Hrvatsku. Među njima i Željka Majora, vukovarskog heroja i branitelja, čije herojstvo njegovi sumještani nikada neće zaboraviti. U
U Slatini je predstavljen zbornik radova domaćeg interdisciplinarnog znanstveno-stručnog skupa Podravske Slatina u Domovinskom ratu. Zbornik sadrži 16 radova koji problematiziraju tematiku Domovinskog rata na slatinskom području. Predstavljen je 27. listopada i to uoči 31. obljetnice 136. brigade Hrvatske vojske, ali i 30. obljetnice Časničkog zbora grada Slatine, a podsjetnik je na teške trenutke i 1991. godinu kada je slatinsko područje bilo pod napadom srpskih ekstremista. Prošla je 31 godina od najtežih trenutaka za slatinsko područje i njene branitelje. 1991. godine brojni Slatinčani stavili su se na raspolaganje domovini kako bi se branili od srbočetničkog agresora. I u istoj godini, zajedno sa braniteljima cijele zapadne Slavonije, oslobodili prvi okupirani teritorij Hrvatske države. Slatina je bila stožerna točka napadaja srbočetničkih snaga u brutalnoj agresiji na prostoru od zapadne Slavonije pa sve prema istočnoj Slavoniji, sa ciljem od strane agresora da presijeku Podravsku magistralu i time onemoguće osiguranje svih postrojbi koje su djelovale na istočnoj bojišnici, da su to protivničke snage napravile. Veliko je pitanje što bi bilo danas, a što bi bilo u ono vrijeme prije 31 godinu za ovaj kraj, za Slatinu, za našu lijepu Slavoniju, za našu domovinu Hrvatsku. Slatinski branitelji okupljeni u 136. brigadi Hrvatske vojske zajedno su 127. brigadom iz Virovitice, 123. iz Požege i drugom bojnom 132. brigade iz Orahovice nakon masakra u Četekovcu, Čojlugu i Balincima te Voćinu u operaciji Papuk 91 oslobodili preko 100 naselja i 1234 km teritorija. Pod vodstvom operativne zone Bilovar uspjeli smo u napadnoj operaciji, oslobodilačkoj operaciji Papuk 91 osloboditi slatinski podpapučki kraj sve do Buča i pokloniti mirne božićne blagdane Slatini, Virovitici, Orahovici i mnogim drugim krajevima. Moramo imati u vidu da je Slatina trebala biti drugi Knin. Imajte u vidu da u brdskom dijelu općine nekadašnje Slatine, takozvane Brđanskoj, imamo korpus od 14 sela koja su nastanjena isključivo, odnosno dominantno, pripadnicima srpske nacionalne manjine koja se solidarizirala sa nositeljem oružane pobune i uključila oružanu pobunu. Znači, scenarij slatinski nimalo nije bio perspektivan, ali hvala Bogu, zahvaljujući hrvatskim oružanim snagama, znači policiji, Zboru narodne gardije, ovo je područje 14. prosinca oslobođeno od paravojnih formacija i pripadnika JNA. Upravo problematiziranje tematike Domovinskog rata na slatinskom području bila je tema domaćeg interdisciplinarnog znanstveno-stručnog skupa Podravska Slatina u Domovinskom ratu, na osnovu kojeg je objavljen izbornik sa 16 radova. Ovaj izbornik nije završio problematiziranje Domovinskog rata na slatinskom području u suradnji sa Časničkim zborom Institut društvenih znanosti Ivo Pilar. Nastavit će i dalje surađivati. Imamo nekakve projekte koje planiramo sljedeće i narednih godina gdje ćemo u značajnoj mjeri doprinijeti rasvjetljavanju ratnih događanja na slatinskom području. Jedan zbornik ne može zaokružiti problematiku Domovinskog rata, ali može biti inicijalna osnovica za buduća znanstvena istraživanja. Kojih će, čini se, biti i u bližoj budućnosti. Zbornik je predstavljen uoči 31. obljetnice 136. brigade, koja je formirana 28. listopada 1991. godine, ali i 30. obljetnice Časničkog zbora grada Slatine. Tim povodom povjesničar Dino Matas napravio je video kolaž koji je prikazan ovom prigodom, a sastavljen je od arhivskih snimki sa taktičko-tehničkog zbora koji je održan u Slatini u svibnju 1992. godine. Iza njega je gotovo 100.000 istrčanih i odvoženih kilometara. Službeno su to 263 trkačke utrke i 40 biciklističkih maratona. A tek mu je 55 godina i 5 operacija koljena.
Počeo je trčati 2009. godine, a danas je to sastavni dio njegovog života. Već ovaj tjedan trči ultramaraton za grad Vukovar, a nakon toga i za druga stradalnička mjesta. On je Pavo Tutenov, Baranjac koji od 1993. godine živi u Slatini i sport koristi kako bi odao poštovanje svim braniteljima i od zaborava otrgnuo stradalnička, ali i pobjednička mjesta iz Domovinskog rata. Uglavnom ga možete vidjeti kako trči ili vozi bicikl, ali ne bez cilja, jer svaka ta utrka je odavanje počasti stradalničkim i pobjedničkim mjestima u Domovinskom ratu ili braniteljima koji su dali svoj život za Hrvatsku. A to radi već punih 13 godina, kada ga je na to potaknuo kolega. To je postao način života, čast, ponos i sve ono što izvlačimo iz te utrke. Naravno, sa svojom sportskom žrtvom uvijek odajemo jednu počast žrtvi svi koji su dali svoj život za ovu našu slobodnu Hrvatsku. Pavo Tutenov je rođeni Baranjac, a od 1993. godine živi u Slatini. Umirovljen je hrvatski branitelj koji sa 55 godina iza sebe ima 263 memorijalne utrke i 40 biciklističkih ultramaratona. Tako da se i tu nakupilo pod navodnicima kilometara i kroz trčanje pa dođe se do jedne brojke blizu 100.000 kilometara. Kad bi se zbrojili što kroz treninge, što kroz utrke, tako da koljena su dosta dobro izdržala i drže unatoč 5 operacija, tako da ono, ne damo se još uvijek i borimo se i što kažem, dok traje, traje, dok ide, ide, nadam se će što dulje. Pretrčao je i biciklom odvozio Hrvatsku uzduž i poprijeko. Od Knina, Čavoglava, Sunje, Pakraca, Vočina, Osijeka. Obišao je gotovo sva mjesta koja su bila zahvaćena ratnim vihorom kako bi prenio istinu o tome što se događalo 90. godina. To trčanje jedan lijek i za zdravlje i za dušu pogotovo znaš da si nešto napravio korisno, odnosno da si svojom, kako sam mi rekao, svojom sportskom žrtvom odao počast svim onima koji su stvarno za nas zadužili i dali svoj život za nas. Od 2013. godine predsjednik je udruge maratonaca Glasnici istine, koja okuplja branitelje i trkače s područja Virovitičko-podravske županije. Upravo se ovih dana spremaju na 185 km dug put do Vukovara. Sam dolazak u Vukovar je, prošle godine smo baš ušli u direktnu kolonu sjećanja, tako da smo malo uletjeli u gužu i dolazimo tamo, sudjelujemo u tom protokolu, odajemo počast žrtvi Vukovara. To je ono što najmanje što možemo napraviti tom našom sportskom žrtvom koja je stvarno kroz cijelu noć i znojavi i hladno bude i svakako, ali eto, to je ono što mi možemo dati za žrtvu Vukovara. I evo, kad sam rekao znojavi, hladni, mi trećemo zimi, naravno Četnikovac Voćin ovdje kod nas, kako bi se sjetili naših žrtava, nedužnih civila koji su masakrirani u Bijenju u prosincu 1991. i isto bez obzira na vremenske uvjete, trčali smo na minus 17, Čavogle Knin trčimo na plus 40, to je ono sastav naš dio. Osim istrčanim utrkama i odvrženim biciklističkim ultramaratonima svjedoče brojne zahvalnice. Sve te utrke ističe Pavo, posebne su na svoj način, no najteže za istrčati je ona u rodnom kraju. Najteža memorialna utrka meni za Baranju, to sam naveo x puta, to se trči u 8 mjeseca, nije to tolika ni kilometraž, to 40 km, ali to je za mene, ja sam rođen Baranjac i proživio sam ono progonstvo, stradanje, 3 godine sam bio za svoje roditelje, 6 godina svoju kuću, primjer između ostalog. I kad god dođem tam, ja istračim, ne znam, svoje 30 nešto km od 40 i do, kad bi ja znao reći, udari me miris Dunava, ali onda to emocije proradi, ali to mi je uvijek bilo najteže. Naravno, i svaka memorialna utrka sama po sebi je jako emotivna, pogotovo kada se vide roditelji poginulih hrvatskih branitelja, kad dolaziš pred njih. Nedavno su prvi puta istrčali utrku od Đulovca do Koreničana, a sve što istrče prvi put pretvori se u tradiciju. Naše obitelji su se već pomirili s tim da nas nema taj dan i da mi moramo ići taj ti dana, tako da je to ok, nema. Imamo podršku, naravno, da nemamo podršku obitelji, član obitelji naših svih, koje sam već i prije navio, ne bi mogli to i raditi što radimo. Jer u svakoj novoj utrci od zaborava otrgnu hrvatskog branitelja ili mjesto. A upravo zato udruga koja je na čelu s pravom nosi naziv Glasnici istine.
Po drugi puta u Virovitici održano se Hrvatsko športsko natjecanje invalida Domovinskog rata. 26. izdanje tog najvećeg natjecanja hrvatskih branitelja i invalida okupilo je 900 sudionika iz 20 županija, Grada Zagreba, ali i HVIDRA Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne. Natjecali su se branitelji u 9 disciplina, a ovogodišnji pobjednik je HVIDRA Grada Zagreba, dok je ona Virovitičko-podravska bila druga. Odmjerili su protekli vikend hrvatski branitelji snage u 9 sportskih disciplina. Nakon 2 godine stanke zbog koronavirusa, na 26. izdanju se Hrvatskog športskog natjecanja invalida Domovinskog rata opet je proradio sportski duh. To je za nas onako, Hrvatski ratni vojni invalid je zasigurno jedan entuzijazam. Prije svega jedan duh onako druženja, zajedništva, ali naravno tu su i sportske igre, natjecanja. U tom duhu imamo naravno i pripreme i u tom segmentu je i zdravstveni dio priče gdje se pripremamo za svake godine za nadolazeći šnjidar. Osim pobjednika i poraženih, ovo je najveće natjecanje hrvatskih branitelja i invalida na području Hrvatske, prilika je za druženje u kojemu se nekadašnji suborci prisjećaju iz svojih ratnih puteva. Prvo i osnovno znači druženje, vidimo kolege, prijatelje, suborce koje nismo vidjeli skoro godinu dana, sad i više kad je bila korona i to. I borimo se za svoje boje, za svoju matičnu udrugu. Jedan lip susret i lipo druženje i malo relaksacija, tako malo azeru da se provedemo i malo sportsko natjecanje i druženje. Mislim da je sada vrijeme i nužda da ponovo pokrenemo ovo psihofizičko stanje naših hrvatskih ratnih vojnih invalida koji kroz same aktivnosti koje provode u svojim županijama, općinama i gradovima, jednako tako u svehrvatskom športskom natjecanju doživljavaju svoje zajedništvo, svoju fizičku kondicionalnu spremnost, ali i psihofizičku spremnost. Natjecalo se 900 sudionika iz 20 županija i Grada Zagreba, a pridružili su im se i članovi HVIDRA Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne. Za svakog ratnog vojnog invalida koji to je, to puno znači. Možda malo nekad ovi naši zdravi prijatelji koji se dobro osjećaju ne razumije nas šta kako, jel? Nama to sigurno puno znači svim tim ratnim vojnim invalidima, našim prijateljima, vidite, 100% u kolicima i nama nije bitan rezultat. Bitno nam je da sudjelujemo, da se družimo, kao što sami vidite ova atmosfera, za nas je to nešto veličanstveno. Vidite svoje prijatelje iz dosta županija, iz ne znam ni ja, evo baš jutros, di ste, kako ste, šta ima i tako, falilo nam je, sigurno nam je falilo. Ovo natjecanje iznjedrilo je ističe Đakić i brojne paraolimpijske pobjednike, čime je u potpunosti ispunilo svoju svrhu. Iz naših redova kroz ovakve manifestacije iznjedrilo je 10 zlatnih olimpijaca koji su na olimpijskim, paraolimpijskim igrama i u Ateni kao i u Kini, u Pekingu osvojili zlatne medalje. Sjećamo se i Kralja i Radulovića i streljaštvo koje je dobilo drugo mjesto, tako da iz tih naših redova se regrutiraju oni najbolji, najuporniji i oni koji postižu najbolje rezultate u paraolimpijskim disciplinama. Ovogodišnji pobjednik je HVIDRA Grada Zagreba, Virovitičko-podravska HVIDRA bila je druga, a treća je bila Karlovačka HVIDRA. Dodijeljena je i titula Fair Playa koja je pripala HVIDRI HVO Herceg Bosne. Poštovani gledatelji, s ovime smo stigli i do kraja današnje emisije. Ponovno se gledamo za 4 tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!